da su bez jednog incidenta u Zagreb došli igrači iz stručnog stožera, da smo bez jednog incidenta, znači u sterilnu zonu stadiona dopratili navijače Torcide, negdje oko 1500 navijača sa 261 voznom jedinicom, da ništa nije ukazivalo da može doći do ovog incidenta koji se dogodio na autocesti. Sve ono što se događalo, znači prije utakmice, zadnje utakmice, nakon utakmice, mimo ovoga incidenta, cijenimo znači, da je prošao u najboljem redu. Imali smo sve skupa privedenu 21 osobu, od čega je 20 domaćih navijača, jedan gostujući. Radilo se u prekršajima iz domene javnog reda i mira 10 prekršaja, nešto iz domene zakona o sprečavanju nereda na sportskim natjecanjima, najviše konzumiranje alkohola i posjedovanje pirotehničkih sredstava. Tako da smo tih 20 osoba, 8 osoba je dovedeno na prekršajni sud, a ove osobe su puštene nakon prekršajne obrade i nakon uručivanja obavljenih prekršajnih naloga. Pominjao bih da navijači Torcide iz navedenih razloga, znači nisu htjeli postupiti po uputama organizatora i donio su svoj stav i zaključak da ne žele ući u zonu na tribine. I na njihovo traženje smo organizirali pratnju prema Splitu nakon što je počela utakmica, nakon što smo ponovno uspostavili sterilnu trasu, nakon što je uspostavljeno osiguranje i bez ikakvih problema, znači svi skupa, znači 261 vozna jedinica sa negdje oko 1650 navijača je krenuo u pravcu Splita. Bez jednog incidenta su izvučeni iz grada, došli na naplatnu postaju Lučko, ušli u autocestu, začelje kolone prošlo kroz naplatne kućice Lučko i dolaskom znači, u zonu odmarališta Desinec. Kolona se namjerno zaustavlja, zauzemajući sve tri trake, znači voznu, preticajnu i zaostalnu traku na autocesti, tako blokirajući naše policijske službenike koji su bili u pratnji, a rečeno je da je bilo negdje oko 100 interventnih policajaca uz naznaku da je jedan vod bio na naplatnim postaju Lučko i oko 15-16 policijskih službenika zasebnih policijskih postrojba i interventne jedinice policije na samoj destinaciji.